daš medenjake. Medenjaci, znači to je onda 4. Crnotajci, čeci, tamno crvena plišana haljina, crne uske traperice, ljubičasta maca i kožna jaknica marke Louis Vuitton. Tijekom prošla 2 mjeseca imali smo radionice o brzoj modi i na njima smo doznali da brza moda uzrokuje velike ekološke probleme. Na radionici smo pričali o nekim istraživanjima o brzoj modi. Sjećam se podatka da se ta proizvodnja brze mode od 2000. godine udvostručila, a šokantno je to da se na području Europske unije ta brza moda u prosjeku nosi 7 do 8 puta, te nakon toga završi na smeću. Problem što se za proizvodnje odjeće troši jako puno litara vode, odnosno za majice se troši čak 2700 litara vode, a za proizvodnju traperice 7300 litara vode. Zapamtio sam da su postupak bojanja i završna obrada tekstila odgovorni za 20% onečišćenja vode. Učeničko vijeće naše škole organizira razmjenu odjeće na Orehovičkom sejmu jer želimo poticati svijest da odjeći treba produžiti vijek trajanja. Udruga Orej odlučila je ove godine adventski sejam obogatiti i buvljakom koji organiziraju učenici osnovne škole Sveti Petar Orehovec. Jako nam je drago da imamo buvljak na ovom adventskom sejmu zato što smo ga imali i prije 13 godina na prvom sejmu koji smo održali baš na ovom mjestu u parku osnovne škole Sveti Petar Orehovec. Ovakvi buvljaci produžavaju vijek trajanja odjeće, što je pogotovo važno danas kad znamo koliko se odjeće baca, koliko odjeće odlažemo u okoliš. Odjeća je ogroman zagađivač koji često ne vidimo, tako da drago nam je da evo i ovdje kod nas u našem okruženju djeca pogotovo o tome sve više počinju razmišljati i mijenjati i svoje navike, a onda i navike svojih roditelja, svojih prijatelja i drugih ljudi u njihovom okruženju. Pokušavam sve više razmišljati o tom koliko ću dugo nositi odjeću, a ne toliko o trendovima, kao što na primjer je sad u trendu leopard print i svi kupuju sve s leopard printom, a zapravo evo prošlo je niti mjesec dana i više nije u trendu taj leopard print, a ljudi nakupuju i to samo završava u smeću. I ja nisam za to nimalo, nego pokušavam neke bazične komade kupovati. Volim kupovati u second hand dućanima zato što mogu tamo naći neki vintage komad koji u trgovinama brze mode ne mogu. Volim dobivati nošenu već odjeću, tipa od mojih sestara ili od prijatelja, što oni na primjer ne nose ili ne vole nositi. Baš me to nekako veseli, zato što meni je to zapravo ko da je nešto novo, a nije zapravo. Evo naš djed Božićnjak također posjećuje i naš predivni buvljak. Dobro, a ovo se isto puno radi smeća, jel šta ne bi se smjelo, jel tako? Dobro, dobro. Curice, budite i dalje tak vredne, marljive i dobre i djedica sljedeće godine dođe. Vidimo se, ho, ho, ho!
Da. Lara, gle, ovo je za tebe, jako je lijepo. Ovo je zgodno. Društvo na Bovljaku mi se sviđalo. Mi smo prve dežurale pa smo jako dugo poslagivale odjeću. Žao nam je samo što više ljudi nije uzelo nešto od odjeće. Dosta toga nam je ostalo. Ljudi u našem kraju još nisu navikli nabavljati odjeću na Bovljacima, ali mi smo ipak zadovoljni jer smo probili leti i skupili 145 eura. Ostatak donirane odjeće darivat ćemo Crvenom križu. Nadamo se da će dospjeti u dobre ruke, a ne na neko groblje odjeće. Nedavno su nas u školi anketirali po pitanju brze mode i jedno pitanje odnosilo se je na to jesmo li ikad kupili nešto nošeno i gdje je 60% učenika reklo da nikad nije kupilo ništa nošeno. I ja mogu reći da imam pozitivno iskustvo sa nošenom robom gdje sam na razmjeni učenika u Francuskoj našla jedan prsluk koji je bio nošen, jako mi se sviđao i često ga nosim, tako da preporučujem svima da kupuju u second hand shopovima i već nošenu robu. Ovo bi čak možda i bilo dobro za moj brata. Koje? Koje? Mogla bi to uzeti. Ha, Roku. Hajde. Skini sve šalice.